Kako potaknuti i unaprijediti razvoj gospodarsko-trgovinske suradnje dviju zemalja, razviti postojeću suradnju nacionalnih manjina i proširiti i potaknuti suradnju na području kulture. Otvorena su to pitanja o kojima se tijekom prijepodneva razgovaralo u gradskoj upravi u opuštenoj atmosferi. Veleposlanica je naglasila kako su Hrvatska i Makedonija dvije prijateljske zemlje koje na toj osnovi trebaju temeljiti daljnju suradnju. Republika Makedonija ima stabilnu makroekonomsku politiku i makroekonomske indikatore, te je ojačana fiskalna regulativa. Pri tome je izvršena liberalizacija deviznog poslovanja, poboljšana efikasnost bankarskih supervizija. Imamo makroekonomsku stabilnost i nisku inflaciju od 2% u zadnjih 10 godina. Veleposlanica je već ranije održavala slične sastanke u više hrvatskih gradova. Neizostavni dio razgovora bila je tema uvjeta za ulaganje u Makedoniju, koja je proglašena jednom od tri najbolja reformatora u svijetu. Nastavimo uravnotežiti taj razvoj da bude jednaka kvaliteta života u svim dijelovima naše županije i evo, fokus je upravo na gospodarstvu, na stvaranje uvjeta za zapošljavanje ljudi. Znate i sami da je u Slavoniji, pa i u našem gradu i našoj županiji najveći problem nezaposlenosti. Raduje nas mogućnost suradnje sa Republikom Makedonijom, sa vašim gospodarstvom. Dobrodošlicu makedonskoj veleposlanici poželio je župan Danijel Marušić, koji se sastanku pridružio nešto malo kasnije. Stopa inflacije u Makedoniji iznosi 2%. Ondašnjim poduzetnicima poslovanje je olakšano zahvaljujući jedinstvenoj smanjenoj stopi poreza od 10%, a poticajna mjera je smanjenje iznosa carine za industriju. Područja sadašnje i buduće suradnje mogla bi biti i jesu metaloprerađivačka industrija, proizvodnja pivskog slada, drvoprerađivačka i kemijska industrija. Svoju priliku tu vidi i Đuro Đaković grupa. Suradnja bi se mogla ostvariti na poslovima obnove željezničkog prometa i infrastrukture koje će uskoro započeti u Makedoniji. Imamo dvije konkretne stvari, ja bih volio da konkretno vam predstavim dva programa. Prvi je vagonski program. Znači, to je program u kojoj, na primjer, MZT nam je godinama isporučivao kočne komponente za vagone koje mi izvozimo na zapadno tržište. Drugi jedan program koji je vrlo bitan, počeo bi prije svega sa činjenicom da ste vi bliže NATO nego što ljudi misle, jer suradnja između Hrvatskog ministarstva obrane i vaših ministarstva obrane i vojske je vrlo velika. A da je Brodsko-posavska županija prisutna na makedonskom tržištu i obratno govore i podaci iz 2012. godine, u kojoj je vrijednost izvoza bila nešto manje od 4 milijuna dolara, a uvoz nešto manje od 100 tisuća dolara. U svim tim djelatnostima vidimo da ima jako puno mogućnosti za suradnju, iako će ta suradnja s ulaskom Hrvatske u Europsku uniju od 1.7. biti malo otežana s obzirom na to da se prekidaju dosadašnji načini robne razmjene, praktički novi uvjeti poslovanja sa zemljama CEFTA. Prema riječima veleposlanice, prioritet u Makedoniji i dalje će biti ekonomski rast i jačanje privatnog sektora. Ovu ekonomski stabilnu državu sa minimalnim vanjskim dugom kao potencijalno tržište prepoznali su i predstavnici tvrtki s područja grada i županije, koji su veleposlanicu upoznali sa svojim djelatnostima te vizijom potencijalne suradnje, odnosno proširenja poslovanja na makedonsko tržište.